Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite ZIP. Najveći problem Zagreba su financije, rekao je točnije ponovio gradonačelnik Tomašević na sada već tradicionalnoj konferenciji za medije utorkom. Uoči rebalansa gradskog proračuna koji se očekuje u rujnu, istaknuo je da se traži dugoročno rješenje za financijsku konsolidaciju grada i tvrtki u njegovom vlasništvu. Na presici je bilo riječi i o brojnim neriješenim komunalnim pitanjima. Ali najveći, kažem, problem su definitivno financije i vidite da svakoj presici govorimo o nekakvim uštedama, nekakvim rezanjima. Uoči rebalansa gradskog proračuna koji se očekuje u rujnu, traži se dugoročno rješenje za financijsku konsolidaciju grada i tvrtki u njegovom vlasništvu. Jednostavnim rječnikom rečeno, kako povećati prihode, a smanjiti rashode. U svakom slučaju, dalje razgovaramo sa bankama, i dalje razgovaram sa ministarstvom financija. Rebalans, kao što znate, je planiran u rujnu. Ovaj kredit od 400 milijuna kuna je samo privremeno rješenje i moramo doći do jednog dugoročnog rješenja koje će dovesti Zagreb i gradsko poduzeće u vlasništvu grada Zagreba u jednu financijsku konsolidaciju kako bi imali vremena da doista napravimo restrukturiranje i grada i gradskih poduzeća i stavimo financije u potpunosti u nekakav balans. Balansira se i s gradskom imovinom i tužbama. Na upit novinara Tomašević je komentirao i podizanje tužbe grada Zagreba protiv supruge Miroslava Škore, odnosno zašto je ona tužena tek nakon pisanja medija o slučaju uknjižbe na zemljište u vlasništvu grada, a ne istovremeno s drugim suvlasnicima. Dobili smo informacije da se čekalo zapravo nepravomoćne presude u vezi ove kćeri od nasljednice koja je zamjenjivala zemljište, koja je onda prodala supruzi od Miroslava Škore to zemljište, jer je s obzirom na tu presudu i u toj parnici je onda moguće ići zapravo u pravosudne postupke i zapravo utvrđivanje tog posjeda i vlasništva od strane grada Zagreba. Tako da to je sada pokrenuto, to se otkrilo isto tako od strane medija, kao što ste i sami rekli, tako da u svakom slučaju pokrenuto sad taj pravni postupak ispred grada Zagreba i očekujem tu da se riješi u interesu grada Zagreba. Osim zemljišno-pravnih problema, na dnevnom redu i rad komunalnih poduzeća i zapošljavanje u njima. Ono što je neka naša politika, prije svega da gradska poduzeća posluju efikasno i da pruže kvalitetne komunalne usluge, ali isto tako, dugoročno, mi ne vidimo uopće agentski rad kao nešto što je poželjno u ovom društvu i u gradu Zagrebu. A bilo je riječi i o Sljemenskoj žičari. To je dosta pesimistično pitanje. Mislim, to je jedan od tih vrućih kestena koji nas je dočekao na neki način i veliki su troškovi održavanja žičare. Imamo zaposlenike koji tamo rade, imamo kredit koji moramo vraćati od pola milijarde kuna. Žičara ne ostvaruje apsolutno nikakve prihode jer nije otvorena. Dobiveno je 8 uporabnih dozvola od 9 potrebnih, jedna nije. Oko toga se i dalje vodi spor sa državnim inspektoratom. Građani tako ne mogu žičarom na Sljeme, a ne mogu ni na Jarun. Zbog neadekvatnog održavanja jezera onemogućeno je građanima kupanje, a sportašima treniranje. Svakako treba srediti da veslačke staze budu očišćene od lopoća, ali isto tako imamo i ove kratkoročne probleme, ali imamo i dugoročne koji se vuku poput mulja na jezeru Jarun i neki drugi stvari koji se nisu sustavno rješavali godinama i već sam tada obećao da ćemo krajem kolovoza imati jedan sastanak na tu temu i početi to rješavati. Znači, već se sada rade neke mjere vezane za lopoće, međutim, kažem, kratkoročno su, do sada se dugoročno nije rješavao taj problem koji se vuče već godinama i sad je stvarno kulminirao i vidjet ćemo kako da nađemo sredstva da dugoročno riješimo taj problem. Problema je mnogo u gradu Zagrebu, kako imovinsko-pravnih, tako i komunalnih, osobito onih povezanih s otpadom. A i u našem gradu i u našoj zemlji sve su vidljivije klimatske promjene. Premijer Andrej Plenković u UN-ovo izvješće o klimi sa dramatičnim upozorenjima nazvao je zvonom na uzbunu za odlučniju borbu protiv globalnog zatopljenja. Što se po tom pitanju može učiniti u našem gradu, reći će nam naš gost, gradski zastupnik i predsjednik stranke Zelena alternativa održivi razvoj Hrvatske. Gospodine Petrović, dobrodošli.
Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav svima koji nas gledaju. Čuli smo jučer još jedan u nizu apela znanstvenika da poduzimamo odlučne korake u zaustavljanju klimatskih promjena. Iako je ponašanje pojedinaca bitno u cijeloj priči, ipak je najvažnije ono što mogu napraviti vlade, kako nacionalne, tako i one na gradskoj razini. Vi ste sada dio strukture vladajućih, ušli ste u gradsku skupštinu, pa što se može napraviti u gradu Zagrebu po tom pitanju? Pa ono najjednostavnije i ovako na prvi pogled što svakako pada na pamet je iskoristiti priliku kod obnove zgrada koje su stradale u potresu da se one energetski što bolje izoliraju, odnosno da budu energetski što neovisnije i da se na praktički sve zgrade koje su u vlasništvu grada postave solarni paneli, te na taj način poveća udio korištenja energije koja je iz obnovljivih izvora u odnosu na ukupnu energiju kojom nas položujemo. Naravno, cilj da se, ako želimo zaustaviti klimatske promjene, cilj je što više smanjiti korištenje fosilnih izvora energije i to je ono što gradska vlast može relativno brzo učiniti i relativno lagano napraviti. Vidjeli smo zadnjih godina brojne zgrade, pogotovo gradske, su se obnavljale novcem iz europskih fondova. Za tu energetsku obnovu su izdvojena velika sredstva. Mislite li da je ovaj tempo obnavljanja tih zgrada zadovoljavajući i može li se ubrzati? Uvijek se može ubrzati ako je postupak jasan, pregledan i ako se želi postići rezultat, a ako nije cilj nekakvo servisiranje kumova, prijatelja i zavića ili nešto slično. Dakle, uvijek se može ubrzati sustav i ako se dobro postavi. Ja sam duboko uvjeren da nova gradska uprava tu raspolaže znanjima koja su apsolutno respektabilna u odnosu na ostatak Hrvatske i iskreno se nadam da ćemo već od iduće godine kada će biti reorganizirano gradsko poglavarstvo počne funkcionirati, već povećati... Gradska uprava nije više gradsko poglavarstvo. Evo, što pokazuje koliko sam star i čega se sve sjećam. Sjećam se i ja znala sam, ja imam takve lapsuse. Kad smo kod kumova i inih zbivanja, Zagrebački holding prošlog tjedna je raspisao novi natječaj za zbrinjavanje biootpada vrijedan 36,5 milijuna kuna. Kada se tvrtka Cezar Petra Pripuza u svibnju ove godine povukla i sporazum o zbrinjavanju organskog otpada, posao je pao na Čistoću, koja pak nema uvjete za takav posao kao gradska tvrtka. Što nam to govori o zbrinjavanju otpada u gradu Zagrebu? Tu evidentno netko nije vodio računa o tome da gradska tvrtka mora imati makar minimum tehničkih uvjeta da sama zbrinjava otpada, da se vanjske usluge koriste isključivo onda kada dođe do nekakve anomalije, recimo nekakve nezgode na odlagalištima, odnosno, nemam pojma, nekakve prirodne nepogode koja bi mogla usporiti funkcioniranje gradske tvrtke. I definitivno tu će biti potrebno poduzeti određene mjere da se ukupna situacija sa zbrinjavanjem otpada u Zagrebu bitno popravi, jer, nažalost, Zagreb je među najlošiji od 27 glavnih gradova Europske unije kad je riječ o razdvajanju otpada i tu možemo, a i moramo napraviti vrlo brzo neke bitne korake naprijed, jer inače ćemo svi mi koji koristimo usluge Čistoće zbog toga što prijašnja uprava nije bila toliko efikasna, odnosno Čistoća kao poduzeće nije bilo toliko efikasno, morat ćemo plaćati penale. Morat ćemo plaćati penale, ali su moguća i poskupljenja u samom odvozu otpada. Čekaju nas brojni natječaji, a uz to imamo i dodatan problem koji nemaju drugi gradovi, a to je zbrinjavanje velike količine građevinskog otpada vezano uz potres. Vidimo, pojavile su se neke kontroverze u medijima vezano za to zbrinjavanje građevinskog otpada. Gradonačelnik je jutros na presici to demantirao, pa još jedan veliki problem za novu gradsku vlast. Pa ja vjerujem da ćemo problem sa zbrinjavanjem građevinskog otpada uspjeti riješiti na odgovarajući način. Nisam uključen u same procedure, to na skupštini samoj još nije bilo, ali uvjeren sam da će gradska uprava tu naći odgovarajuće rješenje i da će se to moći izvesti po prihvatljivim cijenama. Pa tu se treba, gledajte, to su nekakvi poslovi u kojima koji se ne mogu opravdati ponašanjem tržišta. Dakle, tu tržište ne može biti funkcionalno jednostavno zato jer reći o izvanrednoj situaciji u kojoj
u vrlo kratkom periodu imate strahovit pritisak zbog prirodne katastrofe. I tu jednostavno treba se čvrsto postaviti u jednom jasnom i preglednom procesu i odabrati između nekoliko mogućnosti, onu koja je najpovoljnija za grad, pa tako i za građanke i građane, i stvar riješiti. To je prilično jednostavno ako se želi. Kontinuirani problem u gradu Zagrebu ostaje Jakuševec. Znamo saniranje, ali nije zatvorenje, je moguće? Pa ako se poveća, tu je vrlo jednostavna matematika. Povećavanjem razdvajanja smanjuje se količina otpada koji mora ići na nekakav deponij ili eventualno u nekakvu spalionicu. Ako je li problem u građanima ili političarima? Pa vjerujem da je dosad problem bio u gradskoj upravi koja je imala nekakve druge prioritete i koja nije bila u stanju prepoznati značaj te problematike i koja nije bila zainteresirana da taj problem riješi. Je li to znači da ćemo sada ići na malo jači PR ili kako će se rješavati? Pa ne, mislim da je najbolji PR je efikas, najbolji PR, najbolje uvjeravanje su rezultati. Dakle, ako se uspješno počne razdvajati otpad, onda se cijena odvoza otpada smanje. Tu sad dolazi do onog nekakvog problema koji je vezan uz mentalitet, tipa to je samo 10 kuna mjesečno, kaj je to, to vam nije ništa. Međutim, kad pogledate da je prosječna cijena odvoza nekoliko desetaka kuna, to je solidno postotno smanjenje koje dugoročno ipak nešto znači. Ako ništa drugo, baš će svatko od nas moći popiti jednu kavu više ili kupiti jedan slavog više svom djetetu svaki mjesec. E sad, koliko se tu može uspješno stvar poslagati u ovom trenutku je rano reći, jer kao što ste u prethodnom pitanju spomenuli, treba prvo vidjeti što sve Čistoća može učiniti, zatim treba vidjeti koliko se može resursa povući iz EU fondova. Novac je raspoloživ u već ovom planu, nacionalnom planu oporavka i otpornosti koji sad dolazi. Tu postoje nekakva, alocirana su sredstva koja bi trebala pomoći da se uspješnije razdvaja otpad. Već samo razdvajanje otpada bitno može pomoći i u tome da se smanje troškovi tog zbrinjavanja kasnije. Dakle, jednostavno u ovom trenutku nemamo sve elemente za jednu širu sliku, ali vjerujem da već do početka studenog da će to biti daleko, daleko jasnije. Sami ste rekli, zelena ideja budućnosti Europe. Vidimo broj zelenih u gradskim, nacionalnim, pa i u Europskom parlamentu raste. Jučerašnja UN-ova deklaracija upozorava na važnost klimatskih promjena koje se događaju i da je sada već prošlo onih 5 do 12. Mislite li da će takav dramatičan apel zaista potaknuti građane Europe da promijene svoj način promišljanja i prije svega svoj način djelovanja? Pa ako uzmemo obzir od 10 najtoplijih godina od kad se mjeri vrijeme, 9 je proteklih 10 bio, jel? Dakle, da temperatura kontinuirano raste. Ako uzmemo obzir evo samo tornado u Češkoj, tuča u Požegi, poplave u Njemačkoj. Sjetimo se onih poplava u Bosni i Srbiji pred nekoliko godina. Dakle, tu zaista dolazi do anomalija. Hrvatska je napravila strategiju prilagodbe klimatskim promjenama i nacrt odgovarajućeg akcijskog plana. To još 2017. Strategija je tek lani usvojena pri kraju 9. saziva Sabora. Akcijski plan još uvijek nije, premda već imamo od novi saziv Sabora preko godinu dana. Dakle, što prije usvojimo taj akcijski plan i počnemo nešto raditi, to je veća mogućnost da i dođemo do nekakvog rezultata. Jer Hrvatska je tu uložila velik trud, zaista je detaljno napravljene su i simulacije do 2070. godine, dakle za dva razdoblja, do 2040. i do 2070. Te simulacije pokazuju da naša zemlja može se suočiti s velikim problemom. Naravno, mi smo relativno mali, ne možemo mi to riješiti, ali mi, evo, zelena alternativa ORAH funkcionira kao dio Europske zelene stranke. Mi pokušavamo na razini kontinenta djelovati, tako da nadam se da ćemo
ubrzo, bar krenuti u smanjivanje posljedica klimatskih promjena. Evo i mi se pridružujemo tim željama za dobrobit cijelog čovječanstva. Hvala vam puno na vašem dolasku. Hvala na pozivu. Ako ovim tempom nastavimo zagađivati svoj planet, uskoro ćemo doći do točke s koje nema povratka. Poruka je koju su znanstvenici još jednom uputili cijelom čovječanstvu. Brinu li pojedinci, ali i vlade država dovoljno o okolišu ili apeli poput jučerašnjeg padaju na gluhe uši? Pitali smo naše sugrađane. Evo što su nam rekli. Nisam baš jako upućena u to. Zainteresirana sam naravno za očuvanje planeta. Ako mogu ja nešto učiniti, se nešto od mene napravi, traži, sumnjam da mogu nešto, kad bi mogla bi učinila. U svakom slučaju treba razmišljati o tome. Eto. Mislite li da ljudi ovako općenito dovoljno razmišljaju? Mislim da ne razmišljaju. Pa počinjem od sebe, mislim, da budem iskrena. A što vrijedi što brine mene kad ne brine o nekog koji me te ovisi? Mislite da se ne radi dobro? Riječi ko može spriječiti, taj ne poduzima ništa. Moramo voditi računa svi zajedno o zemlji ako želimo imati ju za generacije koje dolaze. Upravo se ogledala sam, znači, klimatske promjene. Nije dobro, jel, to što se dešava. Ako vidimo sad ove klimatske promjene, su stvarno grozne. Mislim, nemamo više ni proljeće, ni jesen. A vlade ovako svjetske koje bi mogle nešto konkretnije poduzeti i jače utjecati na emisije stakleničkih plinova? Pa mogli bi, ali mislim da nije im cilj, zato što im je u svemu skuplja i proizvodnja je skuplja u startu i sve, tako da se odrazi i na krajnjoj cijeni i na potrošačima, tako da mislim da oni pričaju, ali ne poduzimaju ništa. Političari uvijek rade svoje, često puta čuvaju svoje fotelje. To je možda malo teže pitanje, ima puno zemalja po svijetu, da li dovoljno rade, pa možda bi čovjek mogao kazati da možda ne. To je sve ljudska ruka. To svi znaju, samo što niko ne govori o tome. A evo, znanstvenici govore o tome, pa mislite da njihovi apeli padaju na gluhe uši? Pa očito da. Misliš jednostavno da ne znam. Kao da je to daleko od nas, a zapravo to je tu. A najviše mi je žao kad vidim konkretno, recimo, sjeverni medvjedi kad hodaju tamo po travi i po blatu, recimo. E, to, onda mi je to nešto grozno. Tomašević razriješio još jednu Bandićevu pročelnicu. Naslovni su to koji su se mogli pročitati iz zadnjih dana. Iznenađenje za mnoge, budući se radi o Romani Galić, pročelnici Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom. Jedno je od rijetkih gradskih zaposlenika o čijem je radu tada oporbeni zastupnik Tomislav Tomašević, a sada gradonačelnik, pozitivno govorio. Međutim, Romani Galić mandat je istekao 4. kolovoza, pa ju je aktualni šef Metropole prvo razriješio dužnosti, a potom imenovao pomoćnicom pročelnika za socijalnu zaštitu u sektoru za socijalnu zaštitu istog gradskog ureda, a potom i vršiteljicom dužnosti pročelnice. Ako niste pohvatili, evo objašnjenja gradonačelnika. Tu je jedna mala zabuna, njoj je zapravo istekao mandat. Formalno je razriješena, ali ja nisam razriješio jednostrano, niti na to imam pravo, to sam već više puta objašnjavao. Jer je to, o njihovi mandati su neopozivni u tom smislu. Mogu ih samo sami dati ostavku ili možemo dati stekao. Stekao je mandat i na neki način sam je ostavio na tom mjestu kao VD pročelnicu dok se ne raspiše natječaj i ne završi javni natječaj za novog pročelnika ili pročelnicu objedinjenog ureda, budući da će se taj ured za socijalnu zaštitu spojiti sa uredom za zdravstvo, sa bivšim uredom za branitelje, sa bivšim uredom za demografiju i imat će jednog novog pročelnika ili pročelnicu. U posljednje 24 sata zabilježeno je 246 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 1177. Među njima je 189 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga je na respiratoru 17 pacijenata. S COVID-om su preminule dvije osobe. U županijama blizu Zagreba epidemiološka situacija je srećom i dalje povoljna. U Ogulinu se sprema gradnja sortirnice otpada, a u Sisačko-moslavačkoj edukacije na temu izrade videoigara koja se održava u suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje. Kako tjedan odmiče, tako brojke novooboljelih od koronavirusa rastu, ali srećom još ne drastično. Zagrebačka županija bilježi 3 nova slučaja zaraze, a aktivna su 122.
U Krapinsko-zagorskoj županiji su 4 novozaražene osobe, a isto toliko ih je u Karlovačkoj županiji. Na području Sisačko-moslavačke županije u protekla 24 sata zabilježeno je 9 slučajeva novooboljelih od virusa COVID-19. Kako bi povećao recikliranje komunalnog otpada i omogućio ponovnu upotrebu materijala, grad Ogulin kreće u izgradnju sortirnice. Investicija je vrijedna gotovo 15 milijuna kuna, a većinu tog novca, odnosno 85% iznosa, grad je osigurao putem sufinanciranja iz europskih fondova. Sortirnica će se, poručuju iz gradske uprave, graditi pored postojećeg reciklažnog dvorišta, a izgradnja bi trebala biti gotova u prvoj polovici 2022. godine. U tijeku su prijave za novu generaciju šestomjesečnih edukacija koja se održava u sklopu projekta Sisačko-moslavačka županija, središte gaming industrije. Tijekom edukacije polaznici u poduzetničkom inkubatoru Pismo u Novskoj uči će raditi s tehnologijama potrebnim za izradu videoigara. Zahvaljujući suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, edukacija je besplatna, a polaznici ostvaruju pravo na naknadu, minimalnu hrvatsku plaću kao i putne troškove za vrijeme trajanja edukacija. Prijave traju do 16. kolovoza, a sve detalje građani mogu pronaći na web stranici inkubatora Pismo. Zbog izvođenja radova hitne sanacije vodoopskrbnog cjevovoda, Karlovačka cesta na dijelu od ulice Remetinec do ulice Jarušćica sutra u srijedu 11. kolovoza od 9 sati do 14 sati bit će zatvorena za sav promet. Obilazni pravci za vrijeme navedenih radova bit će Karlovačka, ulica Remetinec, Jarušćica, Remetinečki gaj, Karlovačka i obratno. Sugrađane se moli da obrate pozornost na privremeno postavljenu signalizaciju te za strpljenje i razumijevanje zbog mogućih poteškoća u prometu. Nastavljamo sa prometom. 14 milijuna kuna koštala je gradski proračun mjera koju je za vrijeme pandemije donio pokojni gradonačelnik Bandić o ukidanju naplate svih parkinga pri zdravstvenim ustanovama u Zagrebu. Ta je mjera ukinuta na zahtjev Zagreb parkinga i odobrenje novog gradonačelnika Tomislava Tomaševića. On naglašava kako je svakako upitna valjanost te mjere s obzirom da nikada se nije vršio nadzor koriste li taj parking zapravo osobe koje posjećuju bolnice ili okolno stanovništvo. Zagrebački holding, podružnica Zagreb Parking me tražila da se obustavi primjena odluke gradonačelnika bivšeg iz listopada kojom je bila ukinuta naplata parkiranja ispred svih zdravstvenih ustanova u gradu Zagrebu. Naime, bivši gradonačelnik je u listopadu prošle godine donio odluku da se ne naplaćuje parkiranje ispred svih zdravstvenih ustanova, bilo da se radi o državnim zdravstvenim ustanovama ili gradskim zdravstvenim ustanovama zbog COVID-a, iako je to bilo 7 mjeseci nakon što je COVID pandemija počela. I s obzirom, prihvatit ću taj prijedlog od Zagreb Parkinga, s obzirom na situaciju da je epidemiološka situacija trenutno povoljna i da nema takvog pritiska na zdravstvene ustanove, da isto tako, koliko znam, efekti te mjere su upitni, budući da je veliki broj tih zdravstvenih ustanova u širem centru grada, a nije bilo direktne veze i provjere da li se radilo o ljudima koji su besplatno parkirali, o doista o korisnicima zdravstvenih ustanova. I s treće strane, imajući na umu financijsku situaciju u Zagrebačkom holdingu, pa tako i podružnicu Zagreb Parking koja nije dobra. Tako da, evo, mogu reći samo što se tiče propuštenih prihoda Zagreb Parkinga, budući da se radi oko 3500 parkirnih mjesta i jednoj potpuno novoj javnoj garaži na Svetom Duhu koja je otvorena 1. veljače ove godine i koja se ne naplaćuje. Samo kad gledamo propuštene prihode Zagreb Parkinga, radi se o 14 milijuna kuna. Od tih 14 milijuna kuna, oko 5 milijuna kuna ide na javnu garažu Sveti Duh koja se ne naplaćuje. A u isto vrijeme troškovi održavanja samo te javne garaže na Svetom Duhu su oko 100.000 kuna mjesečno. Znači, ona je otvorena tek 1. veljače, od kad je otvorena se ne naplaćuje, njeni troškovi održavanja su visoki, tako da ćemo uvesti ono što je bilo predviđeno, naravno, za tu javnu garažu, da se naplaćuje parking.
ali ne samo tamo, nego i ispred drugih zdravstvenih ustanova gdje se nije naplaćivao parking od listopada prošle godine. S obzirom na vrućinu i izloženo suncu oko Meštrovićevog paviljona, danas popodne tek pokoji prolaznik ili turist, jer carstvo hladovine tamo više ne vlada. A fontana je samo bolna asocijacija na osvježenje koje ljeti gotovo svi tražimo. Iako osvježenja nema oko doma Hrvatskog društva likovnih umjetnika, žeđ za umjetnošću građani mogu utažiti u samom paviljonu na nekoj od aktualnih izložbi. U Zagrebu danas sunčano, uz slab vjetar. Najviša temperatura zraka oko 32 Celzijeva stupnja. Pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu pretežno sunčano i vruće. Uz više oblaka mjestimice je moguće malo kiša ili poneki pljusak s grmljavinom, osobito u noći te ponovno poslije podne. Vjetar slabi, prolazno umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Najniža temperatura zraka između 18 i 21, a najviša dnevna oko 32 Celzijeva stupnja. U cijeloj zemlji pretežno sunčano i vruće. Većinom u unutrašnjosti nestabilno, ponegdje uz kratkotrajnu kišu ili lokalne pljuske i grmljavinu. Češće u noći te ponovno poslije podne, osobito u gorju. Pritom pljuskovi lokalno mogu biti izraženiji. Vjetar slabi i umjeren sjeveroistočni, na Jadranu zapadni i sjeverozapadni vjetar, a navečer bura. Najniža temperatura od 15 do 20, na Jadranu od 21 do 26, a najviša dnevna uglavnom između 31 i 36 stupnjeva Celzijevih. U cijeloj zemlji bit će visok UV indeks, osim u središnjoj Istri, Lici i Dalmaciji, gdje će biti vrlo visok. U unutrašnjosti zemlje biometeorološke prilike bit će razmjerno povoljne. Stabilne atmosferske prilike pridonijeće dobrom raspoloženju većine ljudi. Zbog umjerene do velike opasnosti od toplinskog vala na području Jadrana i unutrašnjosti Dalmacije, biometeorološke će prilike na tim područjima biti nešto nepovoljnije. I s ovime smo došli do kraja još jednih središnjih vijesti. Hvala na pozornosti, doviđenja.